Ljudi često griješe, pitaju me, pa nema svaku energiju. Nema je niko. Iscijeliteljsku energiju nema niko, jer mi ne koristimo svoju energiju da bi nekog liječili u ovom procesu bioenergoterapije, nego koristimo životnu, univerzalnu energiju i s njom liječimo. A šta onda tačno znači ta bioenergoterapija, ako kažete da može svako i da tu isceliteljsku energiju nemamo, da je koristite, kako to onda ide? Znači, bioenergoterapija je proces u kojem bioterapeut, iscijelitelj, kako god hoćete da ga nazovete, koristi energiju, životnu iscijeliteljsku energiju i kanalizira kroz sebe na pacijenta. U našem slučaju mi polažemo ruke, Bugari to kažu rukopolaganje. Slažemo ruke, postavimo ruke na čovjeka, energija teče kroz nas. Ta energija je bioenergija. Mi u našem području ovdje Europe zovemo bioenergija. Nekad je se na našim područjima u vrijeme drevne Grčke zvala pneuma. Pod tim imenom je bila, a sad je znamo kao bioenergiju. Neke druge kulture je drugačije zovu. Naprimjer, Indija je zove prana, Kina je zove chi, Japanci je zovu ki, a kod nas se zove bioenergija ili nekad može negdje se čuti ime fotonska energija koju je koristio dr. Paracelsus u svojoj praksi, liječnik je bio, ali se bavio i bioenergoterapijom. Znači, bioenergoterapija je proces gdje bioterapeut provodi kroz sebe i kanalizira energiju na pacijenta, na čovjeka kojeg tretira i rezultati tog procesa su poboljšanje ljudskog zdravlja ili ozdravljenje ili potpuno iscjeljenje.